Nasmi suda, Ahmod hoda i evo pomoga. Oho, to bi bilo toliko jasnije da ja govorim ruski. Hej, šta ima ekipa? Kako si to sad obučena? Kako to misliš, nije li očito? Pa i ne baš. Sad sam emo. Pa ovo je najbolja kombinacija do sad. Danas je noć vještica. U redu, sad je dosta pretjerala si, ne mogu te trpiti više, ti si lažnjak! Pusti me! Dosta mi je tvoj Što se to bezobrazluka! događa? Što je bilo? Ne znam, pitajte nju. Poludjela je. Prolila je sok po kompjuteru i uništila sav naš trud i onda Ne je... zanima me što je učinila. Ovo završava ovdje. Gotovo je. Ako je izbacite, neće nigdje dospjeti s takvim temperamentom. Izbaciti me! Za sve si ti kriva! Ona mora otići. Nikoga nećemo izbaciti. Ali ćete dobiti zadatak. Ako želite ostati u školi, sve vam ovisi o ocjeni koju ćete dobiti iz ovog zadatka. Želim da komponirate novu pjesmu, tekst i glazbu i da osmislite izvedbu, koreografiju i kostime. Kao jedna ekipa. Kao jedna ekipa. Ne možeš s njime. Ne možeš s njime. Tema je Zajedno smo jači. Imate tjedan dana za to. Zato predlažem da se organizirate što prije.